Velika tvornica riječi. Ima jedna zemlja u kojoj ljudi gotovo uopće ne govore. To je zemlja velike tvornice riječi. U toj čudnoj zemlji trebate kupiti riječi i progutati ih da biste ih mogli izgovoriti. Velika tvornica riječi radi danonoćno. Riječi koje izlaze iz strojeva raznolike su kao jezik. Neke su riječi mnogo skuplje od drugih. Ljudi ih ne izgovaraju često, osim ako su vrlo bogati. U zemlji velike tvornice govoriti je skupo. Oni koji nemaju novaca katkad kopaju po smeću. Ali odbačene riječi nisu osobito zanimljive. Ima mnogo trica i kućina i kozih brabonjaka. U proljeće riječi se mogu kupiti na sniženju. Za male novce možete dobiti hrpu riječi, ali te riječi često nisu bog zna kako upotrebljive. Što da radiš s trbuhozborcem ili filodendronom? Katkad neke riječi lete zrakom. Tih dana djeca jure u lov s mrežom za leptire. Ponosni su što uvečer za večerom svojim roditeljima mogu reći koju riječ. Danas je Filijas uhvatio 3 riječi u mrežu. Neće ih izgovoriti večeras jer ih želi sačuvati za nekog posebnog. Silva sutra ima rođendan. Filijas je zaljubljen. Rado bi joj rekao volim te, ali nema dovoljno novaca u kasici prasici. Zato će joj na dar dati riječi koje je našao. Trešnja, prašina, stolica. Silva stanuje u ulici pokraj njegove. Filijas joj zvoni na vrat. Ne kaže joj, zdravo, kako si? Jer te riječi nema na zalihi. Umjesto toga se nasmiješi. Silva ima haljinu crvenu poput trešnje. I ona se nasmiješi. Iza nje Filijas ugleda Oskara. Oskar je njegov najveći neprijatelj. Njegovi roditelji su silno bogati. Ali Filijas ga ne mrzi zato. Oskar se ne smiješi. Oskar govori Silvi. Volim te svim srcem, moja Silva. Jednog dana, siguran sam, mi ćemo se vjenčati. Izgovorio je cijelo bogatstvo, pomisli Filijas. Silva se još smiješi, a Filijas ne zna komu je upućen taj osmijeh. Oskarov pogled tako je siguran. Moje su riječi posve malene, pomisli Filijas. Duboko udahne, još važnije, pomisli na svu ljubav koju nosi u srcu. I zatim izgovori riječi koje uhvati u mrežu. Riječi lete prema Silvi. Poput dragog kamenja su. Trešnja. Prašina, stolica. Silva se više ne smiješi, gleda ga. Kao da na zalihi nema nijednu riječ. Tada polako priđe i položi nježan poljubac Filijasu na nos. Filijas ima još samo jednu riječ. Našao ju je davno u jednoj kanti za smeće među stotinama trica i kućina i kozijih brabonjaka. Tu riječ on jako voli. Čuvao ju je za važan trenutak. Taj je važan trenutak došao. Gledajući Silvu ravno u oči, kaže opet. Čiča Miča, gotova je ova nježna priča.